Mnogi misle da je kod grijanja na plin dovoljno na termostatu povećati temperaturu i stvar je riješena. Međutim, prije toga treba napraviti neke druge korake. Prije svega, ako niste u posljednjih godinu i pol dana servisirali svoj bojler, zovite ovlaštenog servisera. Redovan servis uređaja uključuje kemijsko čišćenje, znači primara, kemijsko čišćenje sekundara, plamenika i normalno kad je sve gotovo, na kraju treba funkcionalno i tehnički ispitati uređaj da li radi na ovome grijanju i naravno uputiti kad se zove korisnika kako se rukuje sa njim. Ako je uređaj povezan na dimnjak, pozovite i dimnjačara koji će pregledati dimnjak. Ako ste to napravili u proljeće, tada ima nekoliko stvari koje prije paljenja grijanja možete napraviti i sami. Prije svega tu mislimo da znači pogleda kakav je tlak u sustavu grijanja. On bi trebao biti između 1,2 i 1,5 bara. Ukoliko nije, on ta treba napuniti taj svoj sustav. Nakon toga odgraćiti grijača tijela, pokrenuti grijanje na samome znači bojleru i nakon toga termostat sobni podesiti da bude aktivan i da može grijanje kad se zove krenuti. A odzračivanje izgleda ovako. Za njega trebate ključić i čašicu. Ključić okrenete do trenutka kad voda ne počne izlaziti iz radijatora. To se radi zato što ukoliko se nakupi zrak u grijačem tijelu, tada topla voda ne može prolaziti kroz njega i on je jednostavno hladan, što znači on ne grije. Mi kad putem tog odzračnog ključića, kad odzračimo to grijače tijelo, zrak će istići i naše će grijače tijelo biti toplo i grijače prozor. Nakon toga treba provjeriti tlak u bojleru. Ako je on ispod 1,2 bara, u sustav treba napuniti vode. I sva je mudrost u tome. Nakon toga možete bojler namjestiti na grijanje i termostat namjestiti na željenu temperaturu.